Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Na redu je još jedanput emisija Poslovni kod. Ovoga puta tema je društveno poduzetništvo. Govorit ćemo u kontekstu što je to i koje mogućnosti pruža. Društveno poduzetništvo često se naziva drukčijim modelom gospodarskog razvoja. Važno je za zapošljavanje ranjivih skupina, teže zapošljivih skupina kao što su osobe s invaliditetom, Romi i sl. I za osiguranje socijalnih usluga u zajednici. Dok u Europskoj uniji društveno poduzetništvo zapošljava 6,5% radne populacije, u Hrvatskoj je još uvijek u povojima. Vjerujem da se i vi pitate o čemu se točno radi. Saznaćemo za nekoliko trenutaka. S nama su večeras gošće, gospođa Helga Može-Glavan, upraviteljica Zaklade za poticanje partnerstva i razvoj civilnog društva. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Jelena Batelić, potpredsjednica udruge Alfa Albona. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. I Ana Tavić, voditeljica projekata za mlade. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Moje prvo pitanje je što je to društveno poduzetništvo? Gospođa Helga, na koji način možemo društveno poduzetništvo ukratko približiti gledateljima? Baš smo se prije dotakle toga kad smo razgovarali da je to u stvari poduzetništvo. Znači, stvar je samo u tome gdje se neki višak novaca koji se stvara u nekoj poslovnoj aktivnosti da li se stavlja negdje na kupiju ili u džep osobe koja se time bavi ili se vraća u zajednicu, odnosno u firmu ili udrugu koja se time bavi. Upravo o tome se radi. Znači, društveno poduzetništvo bi trebalo stvarati prihode, stvarati novac koji bi se trebao vraćati onda za razvoj lokalne zajednice. U svijetu, kao što sam rekla u najavi, dakle 6,5% samog poduzetništva je društveno poduzetništvo. U Hrvatskoj koliko je zapravo to poznato, koliko u Hrvatskoj imamo uopće društvenih poduzeća? Pa evo imamo nekoliko društvenih poduzeća u Hrvatskoj koje posluju zaista jako dobro. Ja bih rekla da je to jedan novi oblik poduzetništva. Kod nas, nažalost, manje poznat, ali evo, trudimo se svi da bude nekako poznat šta više i da ljudi shvate dobrobit. Osobno i ja, a i cijeli tim koji se inače u udruzi bavi time, nekako smo prilično društveno osviješteni i zato smo nekako i krenuli sa time. Zato smo u principu i osnovali udrugu i radimo za dobrobit zajednice i nekako nam je ta ideja bila jako privlačna i počeli smo jako puno istraživati o tome i došli do saznanja da je u principu to, kao što je i gospođa Helga rekla, poduzetništvo. Samo malo na jedan drugačiji način, znači za dobrobit zajednice, gdje mi zapošljavamo neke marginalizirane skupine, znači možda koje inače se ne bi tako lako mogle negdje zaposliti i s time da se jedan dio profita, znači ne ostaje, kako bi se laički reklo, u džepu, nego je to nekako opet se vraća natrag u lokalnu zajednicu. Sama riječ društveno poduzetništvo je zapravo prijevod s engleskog social entrepreneurship. U Hrvatskoj se pojavilo i socijalno poduzetništvo, pa se pojavilo društveno poduzetništvo. Što je zapravo točno? Koji izraz bi trebalo koristiti? Koji je ispravan? I zašto se koriste oba? Evo. Da. Pa eto, isprva je to došlo kao socijalno poduzetništvo gdje se doslovce prevelo nekako s engleskog. Međutim, počelo se sve više i više vezivati u socijalu. Znači, uz ljude koji su na socijalnoj skrbi. A to nije vezano samo uz to, zato što znači, kroz društveno poduzetništvo zapošljavamo i ljude iz marginaliziranih skupina koji ne moraju biti samo, ne znam, socijalni slučajevi, tako da se nekako ipak, da bi se izbjegle u principu i te nekako krive predrasude i krive neke informacije u javnosti, došlo do toga da se uzme društveno poduzetništvo, ali to, kao što ste i rekli, direktan prevod s engleskog bi bilo social entrepreneurship, društveno poduzetništvo. Znači nije zapravo krivo ni jedno ni drugo, nismo pogriješili što god koristili. Gospođo Helga, po čemu je točno društveno poduzetništvo različito od klasičnog poduzetništva? Dakle, spomenuli smo marginalizirane skupine, međutim i njih možemo zapošljavati u klasičnom redovnom poduzetništvu. Možemo, ali pitanje je koliko će nam biti produktivni u odnosu na novac koji ulažemo recimo u sam posao. Znači,
U društvenom poduzetništvu važno je dati priliku i važno je dati je zaposliti neku osobu koja će se teško zaposliti danas na tržištu, na način da se ta osoba dobro osjeća, da pridonosi svojoj obitelji, budžetu kućnom i tako dalje, da se socijalizira i da bude recimo tu negdje aktivna u svom životu. Kad bi mi zapošljavali možda takve osobe u nekom, da tako kažem, poslu koji je stvarno samo okrenut profitu i stvaranju što više novaca, možda te osobe ne mogu biti dovoljno brze, dovoljno efikasne kakvo je današnje tržište, ne mogu možda stvarati toliko novaca, toliko profita u tom poslu. I zato je društveno poduzetništvo osjetljivo u tom smjeru, znači totalno socijalno osjetljivo i nije bitna zarada, koliko je bitno da te osobe rade, ako gledamo sa te strane. Ukoliko dođe do toga i dobro radi društveno poduzeće, novac koji ostaje kao višak nakon što se sve pokrije, se vraća na neki način u zajednicu. Evo, one će vam može isto reći kako su oni u Alfi Alboni razradili svoj dio priče, ali znači to može biti jedan određeni postotak koji ide dalje na neke aktivnosti u zajednici, drugim udrugama ili ne znam, rješavanju nekih problema koje treba recimo riješiti. Evo, baš me zanima, dakle, vi ste zapravo se uputili u društveno poduzetništvo, krenuli ste s projektom o kojem je već bilo riječi na televiziji, međutim, ovdje ćemo konkretno uzeti taj primjer kao društvenog poduzetništva. Koje ste korake morali napraviti da biste počeli uopće poslovati? Još niste točno krenuli, ali evo recimo da sutra krećete. Pa evo, puno koraka. U principu najbitnije je tim ljudi s kojim radite. Ja bih rekla to nekako tako. Nije sama ta ideja. Znači ova ideja je negdje započela negdje pred 5 godina. Tako da nije baš možemo i reći o kojoj ideji riječ. Da, ideja je znači o zgradi društvenog poduzetništva u Labinu. Za tu ideju smo u principu dobili 3 nagrade. Za najbolje onda još bilo socijalnu poduzetničku ideju, za najbolju jednu od 5 projekata za društveno poduzetništvo u Hrvatskoj i za društvenu inovaciju godine. A riječ je o zgradi koja, kao što znate, znači ima društveno poduzetništvo, ali bazira se na hostelu. Osim hostela, konferencijskom turizmu sa 3 polivalentne dvorane, coworking prostorom, slobodnim radnim prostorom, infocentrom za mlade lokalnim i županijskim, Artist in Residence programom i ono što je bitno, jedan društveno poduzetnički akcelerator za start-up projekte mladih poduzetnika. Znači, u principu zgrada objedinjuje sve te ideje zajedno. Isprva nije bila ideja baš svega toga, nekako se počelo od hostela. U današnjoj zgradi, ona je jedna derutna zgrada koja, znači, ne znam, već negdje 15 godina stoji, ne koristi se apsolutno za ništa. Posluje samo Centar za inkluziju koji su nam ovdje i partneri. Ali nekako smo počeli to razrađivati prvo samu ideju, pa šta bi moglo biti unutra, pa koji modeli. I onda smo došli do ideje baš upravo za to društveno poduzetništvo, da bimo htjeli nešto pružiti u lokalnoj zajednici, a budući da je već tamo bio Centar za inkluziju, nekako i njih uključiti u cijelu tu ideju, tako da i te mlade sa invaliditetom i sa poteškoćama u razvoju možemo zaposliti. I eto, ne znam, to je nekako sve skupa pomalo krenulo, razrađivalo se dugo. Bitno je napomenuti da niko od nas nije plaćen za taj posao niti išta. To je isključivo znači na volonterskoj bazi. Svi mogući sastanci, apsolutno, znači sve što smo do sada napravili. I eto, nakon tih 4-5 godina sad imamo spremno projektnu tehničku dokumentaciju i čekamo natječaj koji nam malčice kasni da nam se otvori. Nadamo se, bit će brzo. Iskoristit ću priliku pa pitati koji su bili koraci u smislu što ste sve morali napraviti da biste danas sutra otvorili hostel i počeli raditi? Pa prvenstveno, znači, investirati novce unutra u zgradu da bimo mogli to što se tiče samog oblika poslovanja. Da, sad ovisi za koje društveno poduzeće. Zato što smo mi recimo prvo mislili da ćemo ići na model zadruge, međutim nama to nije odgovaralo, tako da eto sad na kraju idemo na jedan model koji će biti otvaranje poduzeća, koji će udruga otvoriti, ali kad gledamo recimo i društveno poduzetništvo i klasično poduzetništvo, princip je u principu isti. Znači, nije bitno da li nešto radite za osobni profit ko poduzetnik ili radite nešto društveno korisno, kad će vas apsolutno isti zakon i isti je, znači, proces koji za otvaranje normalnog poduzeća.
Onda se nameće pitanje iz kojeg razloga onda krenuti u društveno poduzetništvo? Da. Pa, zahvaljujući ovako divnim ljudima koji su svjesni da treba nešto više u zajednici raditi, da bi svima nama bilo bolje i koji imaju ideje i imaju potrebu raditi nešto što je korisno svima, ne samo onima koji su možda bliže vatri. Ja se nadam da će sve više ljudi prepoznati vrijednost takvih društvenih nekih projekata, raditi na nekim društvenim inovacijama, stvarati društvena poduzeća i da će na taj način stvarati dodatne prihode, dodatne vrijednosti koje će onda poboljšati život u toj zajednici. Jer recimo konkretno kod njih, kad to stvarno bude zaživjelo, zaposlit će se neki ljudi koji stvarno bi se bili teško zaposlili na Labinštini, to je jedno. A pogledajte koje će sve sadržaje još uz sve to skupa i uz zapošljavanje svih tih marginaliziranih skupina pružiti u zajednici. Mislim da je to jednostavno, po meni je cijeli ovaj svijet sada možda došao do jedne točke kad vidi da više nije dovoljno samo stvarati profit, imati 10 kuća, 15 auta i ne znam koliko vila, jer jednostavno ako ti iznutra nisi ok sa sobom, sa svojom okolinom, sa ljudima oko sebe, onda to sve skupa nema smisla. Idemo onda pogledati sada kako će izgledati ta zgrada društvenog poduzetništva u jednom kratkom videu, pa evo molim režiju da nam prikaže. Ovako će to izgledati uskoro u Labinu. Točnije, kada možemo očekivati otvorenje hostela? Pa eto, mi se nadamo 2017. na ljeto, ako sve bude po planu. Malo nam je to kasno zbog naravno te tehničke projektne dokumentacije koje je trebale vremena i novaca i eto sad tih otvorenih natječaja koje nam pristižu, tako da eto, i mi smo željni da to otvorimo veoma. Dugo ste radili na tome, međutim radite i na još jednom projektu, a to je osvještavanje ili bolje rečeno informiranje javnosti o tome što je to društveno poduzetništvo. Ana, na koji način to radite? Evo, baš smo započeli sad 1.10. sa projektom Mladi u društvenom poduzetništvu. Projekt će trajati skoro godinu dana, znači do sljedeće godine, do 30.9. U planu imamo više aktivnosti, znači nositelje udruga za mlade Alfa Albona u suradnji sa gradom Labinom, lokalnom akcijskom grupom Istočna Istra, srednjom školom Mate Blažine iz Labina i Fakultetom za ekonomiju i turizam iz Pule. Znači ovako, što se tiče srednje škole, u planu imamo osposobljavanje djelatnika i polaznika škole u društvenom poduzetništvu, osnivanje zadruga i pokazivanje primjera dobre prakse. Što se tiče fakulteta, imamo u planu studentsko natjecanje i u kojima ćemo imati vanjske suradnike. To su već etablirani ljudi iz područja društvenog poduzetništva iz područja cijele Hrvatske. Tako da također u planu isto i osposobljavanje djelatnika fakulteta.
što mi je još ostalo? Promocija. Ali osim promocije, osim toga isto i u suradnji sa gradom Labinom i Lagom, znači provjera koje su moguće potpore za mlade poduzetnike, pogotovo poduzetnike u društvenom poduzetništvu. Također suradnja sa Savjetom mladih grada Labina, ali i stipendista Labina. Evo, dakle, potičete i na taj način da se u krajnjem slučaju govori o društvenom poduzetništvu, kao što i večeras govorimo o tome. Htjela bih još da na neki način približimo društveno poduzetništvo u smislu na koji način funkcionira. Dakle, često društveno poduzetništvo vežemo za udruge, no mogu li udruge osnivati poduzeće? I na koji način zapravo društveno poduzetništvo funkcionira? Funkcionira li u okviru društva DOO ili pak u okviru zadruga ili pak neki treći model? Pa evo konkretno za naš slučaj mi ćemo preko udruge otvoriti poduzeće, znači to se može, nama se ispostavilo da nam je takav model nekako najbolji, međutim osim udruga većinom su to neke zadruge ili znači zadruga ili su baš društvena poduzeća, ali onda kao što smo i prije rekli apsolutno su svi zakoni u društveno poduzeća i normalno poduzeća kompletno isti. Je li praksa u svijetu drugačija? Koliko znate? Da, malo drugačija. Znači imaju neke određene olakšice i drugačije su raspoređene stvari. Ali eto, ne funkcionira svaka država, nažalost isto. Što se tiče dobrih primjera praksi i takvih stvari, pa eto, nadamo se da će nekako s vremenom biti to sve više prepoznato. I mi smo, 2012 imali još jedan projekt sa gradom Pulom gdje smo isto tako radili na osposobljavanju mladih iz Pule za društveno poduzetništvo. Kasnije smo imali jedan europski projekt, jednu razmjenu mladih gdje su isto mladi radili na novim društveno poduzetničkim idejama da bi mi se približila. Cilj je opet bilo kad se oni vrate u svoje zemlje da pokupe nešto dobro od nas, a ne da samo i mi pokupimo druge stvari nekako od drugih i tako da se u principu stvarila jedna nova mreža, ja bih rekla možda i mladih poduzetnika, ali ne samo i mladih, možda jedna nova generacija ljudi koja vidi cijelu tu korist. Nekako osobno smatram da smo se previše udaljili od nekih osnovnih ljudskih vrijednosti i od uživanja u nekim malim sitnicama i radići nešto dobro. Od toga da, susjedu uzmeš spežu doma do nekih stvari. Ljudi jednostavno kreću glavu danas od takvih stvari i nekako mislim da je opet sada neka nova generacija ljudi, da li mladih, da li stari, da li srednje dobi, došla koja nekako prepoznaje te stvari i radi kojih će biti, ja mislim, svijet barem malo bolji. Nadamo se i mi. Osim, dakle, u Hrvatskoj spomenuli smo neke zadruge, također i u svijetu naravno ima puno primjera dobre prakse o kojoj možemo spomenuti možda da su nam nekako najbliži. Da. Recimo, nismo se toga dotakli. Na primjer, Hrvatska još nema svoj zakon o društvenom poduzetništvu. Nadamo se, on je u izradi, nadamo se da će uskoro zaživjeti i da će možda dati nekakav temelj možda čvršći za razvoj društvenog poduzetništva. Recimo Slovenija ga ima i tamo mi imamo nekoliko partnera u Sloveniji s kojima radimo i koji razvijaju, općenito osvještavaju javnost o društvenom poduzetništvu, ali ga i provode. Tako da Slovenija stvarno je najbanalniji primjer društvenog poduzetništva. Čini mi se da je nekako možda puno toga krenulo na taj način je bilo recikliranje. Da li to recikliranje stare odjeće ili ima i drugih mogućnosti drugih recikliranja. Znači raditi nešto što je korisno za zajednicu, za okoliš, za održivi razvoj, tako da osim tog zapošljavanja marginaliziranih skupina, recimo odličan primjer je jednog restorana u centru Ljubljane koji je dobio prostor od grada Ljubljane gdje su zaposlene osobe sa laganom mentalnom retardacijom, gdje ljudi vole doći jesti jer znaju da doprinose tom društvenom poduzeću, znaju da doprinose nekoj višoj, recimo nekom većem cilju osim da samo pojedu. Da. I osim zaradi vlasnika. Upravo to, da. Na koji način se tu zaklada uključuje ili će se uključiti u budućnosti? Na koji način će zaklada ili može zaklada zapravo poticati društveno poduzetništvo? Da, to je jedan od naših ciljeva i jedan od smjerova u koji mi želimo ići. Znači, poticanje, osnaživanje udruga da stvaraju vlastite prihode ili da traže različite izvore
prihoda, da bi postali jači, snažniji, možda neovisniji, je jedna od naših zadaća. Znači osnaživanje udruga u tom smjeru. Za sada se financiraju udruge iz kojih izvora? Uglavnom iz proračunskih, lokalnih, uglavnom. Međutim, sve više udruga, i to stalno potenciramo, je krenulo u ovom smjeru tražiti sredstva na raznim natječajima, europskim, nacionalnim, iz raznih fundacija i tako dalje. Tako da to je point, da udruga ne ovisi samo o jednom izvoru financiranja, nego da stvarno stvara dodatne različite prihode kroz različite izvore, a meni se čini da je, makar je to škakljiv teren, slažem se, ali da je ta mogućnost stvaranja vlastitog prihoda kroz neko društveno poduzetništvo u jednoj udruzi odličan temelj. Pogotovo ako spajamo neko funkcioniranje sa turizmom, sa tako nekakvim područjima gdje se može stvoriti godišnje funkcioniranje i redovno funkcioniranje, recimo zapošljavanje ljudi, redovno funkcioniranje te udruge, na primjer, i tako. Tako da po meni je to super način za općenito financijsko funkcioniranje udruga, jer znamo da udruge danas mogu dobiti recimo novac na recimo natječaj na programu javnih potreba. Sljedeće godine možda ne mogu, možda neće, možda će pasti na natječaju. Ako bi imali jedan dio svojih prihoda iz nekih drugih izvora ili iz vlastitih prihoda, onda bi ta udruga mogla stabilnije funkcionirati. Jelena, vi ste pokrenuli ovu priču društvenog poduzetništva kroz udrugu i udruga osniva poduzeće, ili tako? Hoće li udruga biti nositelj hostela ili poduzeće? Na koji način će zapravo jedni i drugi funkcionirati? Sad kad budemo u principu prijavljivali na natječaj, najvjerojatnije će biti grad Labin nositelj, budući da su oni vlasnici zgrade, ali u suradnji s njama, budući da ćemo mi u principu i mi pisati taj projekt i mi smo uložili sredstva za projektno-tehničku dokumentaciju i tek kad to prođe na natječaj, onda krećemo sa osnivanjem poduzeća. Ana, koliko je važno da nam ta lokalna zajednica upravo pomaže u provedbi svih ovih projekata, ali rekla bih i promociji društvenog poduzetništva. Evo, na ovom primjeru, ali i na primjeru koji smo prije govorili o informiranju o društvenom poduzetništvu, ako se ne varam, spomenuli smo grad Labin kao partner. Koliko je vama zapravo važno da imate podršku lokalne zajednice u projektima koje provodite? Od velike pomoći, zapravo od starta, od samog pisanja natječaja, imati jednog partnera kao što je grad Labin ili bilo kakva jedinica lokalne uprave, samouprave sigurno pomaže i dobivanju natječaja, ali poslije i olakšava provedbu cijelog projekta. Da, ali ako pogledamo, znači da se tako nekakve stvari, takav neki sadržaj dešava na prostoru neke jedinice lokalne samouprave, vrlo je bitno da bude uključena i da u nekim svojim, da li strateškim dokumentima ima neku viziju razvoja u tom segmentu i da definitivno podrži logistički, kako god, sa objektima koji su napušteni ovakvi i onakvi, da ustupi te prostore i da se od tih prostora nešto napravi. Mislim da je to vrlo, vrlo bitno. Zapravo ovim putem možemo i apelirati jedinicama lokalne samouprave, ali i regionalne samouprave da podrže ovakve projekte kada se bilo koja udruga ili zadruga javi s inicijativom da se osnuje neko društveno poduzeće. Jer naravno jedni bez drugih ne možemo u svakom slučaju. Htjela bih se dotaknuti još i rekli smo nema zakona još uvijek o društvenom poduzetništvu, no tu je donesena strategija razvoja društvenog poduzetništva do 2020. Koliko je ona zapravo jasna? Koliko nam ta strategija nosi cijelu tu priču oko društvenog poduzetništva? Koliko je jasna? Pa eto, mi smo sudjelovali kao udruga kad su bili ta javna savjetovanja i kad se ta sama strategija donosila. Nama koji smo na neki način već možda upoznati sa tim je malo jasnije nego nekom, ne znam, rekla ne normalno, običnom čovjeku koji doma nešto čita, budući da je vjerojatno barata sa puno stručnih pojmova i sve, a još društveno poduzetništvo, kao što smo i prije rekli, nije toliko prepoznato kod nas i mislim da je ljudima to poprilično sve apstraktno. Također, ako se ne varam iz te strategije, dakle, rečeno je da će se osnovati i prvi registar društvenih poduzetnika. Postoji li registar udruga? Da. Dakle, ovo bi bio jedan korak dalje. Za sada, je li poznato uopće koliko imamo društvenih poduzeća u Hrvatskoj? Okvirno.
Vjerojatno postoji jedna baza. Postoji, ali ne znam ja niti koji je broj. Više bih ovako znala nabrojati koje su, ne znam, od Humane Nova, Roda i tako. Više bih znala nabrojati nego da je baš znam točan ovoga broj. Ali u svakom slučaju malo je postoje takvih pioniri poduzeća koji su već krenuli, koji već stvaraju prihode, koji već posluju na tržištu, koji su stvarno već i stvorili neki svoj imidž, da tako kažem, sa svojim poslovanjem. Međutim, moram reći isto tako da ima poduzetnika, baš poduzetnika, privatnih, koji se predstavljaju kao društveni poduzetnici. Tako da nije to niti samo dovoljno reći ja se bavim društvenim poduzetništvom zato jer, ne znam, jer sam možda negdje nešto donirao ili ne. Jer je to sad moderno. Da, to treba stvarno razlučiti i mislim da će biti u zakonu definirano da društveno poduzeće mora se tako baš i registrirati kao društveno poduzeće. Ne možete imati obično poduzeće pa reći da se bavite. Jer onda vi po zakonu ćete morati na kraju, kad povučete crtu, jedan dio te dobiti određeni postotak, vratiti u zajednicu. Morat ćete. Tako da... Upravo sam to htjela pitati. Po čemu se društveno poduzeće razlikuje od klasičnog poduzeća u tom smislu? Dakle, što se tiče profita, što se tiče pa čak i odnosa prema djelatnicima, imaju li poslodavci nekakve beneficije zato što zapošljavaju osobe s invaliditetom primjerice, ako su u okviru društvenog poduzeća. Da. Ili bi zapravo to trebao zakon odlučivati? Pa za koliko ja znam za sada nema. Znači, apsolutno isto. Naravno, ako zapošljavate osobu s invaliditetom imate neke vjerojatno olakšice. Ali po drugim stavkama. Da, ali ovdje ostaje isto. Ove godine ili prošle čak mislim da je došlo novo, recimo da možete dobiti kao za voditelja zadruge ili nešto tako, ako osnovate društveno poduzeće, onda možete dobiti sredstva. Ali opet vi morate postojati godinu dana. Ako postojite godinu dana, onda očito da već ga imate. Tako da, takve neke mjere, mislim, ne znam koliko se o njima baš razmišljalo i koliko se na dobar način to sve skupa promislilo, ali eto, nadamo se ipak da će to nekako krenuti sve bolje. Dobro, zakon, nažalost, mi ga ne možemo napisati, ali apeliramo da se on napiše čim prije i da se zaista razluči poduzetništvo od društvenog poduzetništva, kako se poduzetnici ne bi počeli predstavljati kao društveni poduzetnici, pa da se na neki način zasjeni cijela ova priča. Vratimo se mi na projekt Alfa Albone, upravo zgrada poduzetništva, društvenog poduzetništva. Evo, i vidjeli smo iz videa da je riječ o jednoj sinergiji i radnog prostora, ali i prostora za odmor, dakle hostel. Zašto hostel? Zašto upravo hostel, a ne nešto tipa kafić ili nešto drugo? A bit će i kafić. Ali da, evo, prvo bitno nam je bilo samo hostel, dok nismo to sve skupa proširili. Pa evo, mi smo nekako počeli, ja bih rekla od sebe čak možda, zato što imamo jako puno i projekata i Erusi gdje imamo jako puno i razmjena, treninga za mlade i sve, uvijek je postojao problem gdje ljude smjestiti. S druge strane imamo u Labinu dosta sportskih natjecanja, nemaju se gdje ljudi smjestiti. Imaju hotel, ali hoteli prilično koštaju, a tokom zimskih razdoblja su i zatvoreni. Tako da u principu fali nam tog kapaciteta nekog hostelskog prostora. I kako, ne znam, najbliže nam je bilo tada Pula, Lovran, za neki veći kapacitet. Znači, ljudi bi trebali odlaziti negdje drugdje. Nama bio cilj da i ovi mladi šta dolaze nekako ostanu na našem području, dan, dva prespavaju, vide šta se još to nudi, a ovako samo prođu. I nekako, kako i u uredu smo svaki dan, jako puno nas je mladih biciklista, gdje ima hostel, mi onako, sad će, kao brzo će se otvoriti. Tako da, eto, nekako nam je tako sve skupa sinila ta ideja za hostel. I kako smo sve više i više proučavali to društveno poduzetništvo i budući da je u toj, znači, evo, imali smo tu sreću i za tu zgradu, u toj zgradi se nalazi Centar za inkluziju i podršku zajednice, onda smo nekako počeli malo izvan tih okvira hostela razmišljati i došli smo, osim hostela, onda na ideju da, budući da je organizacije civilnog društva nemaju baš prostora, bude unutra i za njih prostora, za jedan umjetnički program Artists in Residence, za taj coworking slobodan prostor gdje, znači, mladi mogu doći i civilno društvo, znači organizacije civilnog društva mogu doći zajedno se umrežavati, povezivati, stvarati nove projekte, ali isto tako za društveno poduzetnički akcelerator gdje je jedan start-up, znači gdje mladi mogu doći i uz podršku i potporu stvarati nova društvena poduzeća
poduzeća ili društveno poduzetničke projekte. Tako da u principu eto, to je unutra i zaboravila sam još infocentar za mlade Istarske županije, lokalni infocentar i kafić. Naravno, treba malo i odmoriti. Dakle, rekli smo, ipak je to poduzetništvo, dakle to je poduzeće. Iz čega ćete se vi financirati kad sve to skupa krene, osim iz hostela, odnosno iz prihoda hostela, odnosno kafića? Pa prvo bitno, tek kad počne, znači idemo isključivo preko natječaja. Naravno, udruga ima neke i samofinancirajuće aktivnosti od koje šparamo novce, recimo to tako, jer inače, znate, kad pišete neki europski projekt, vi ne dobijete sav novac. Na kraju uvijek morate imati osigurano. Nas često ljudi misle ako i napišeš neki europski projekt, a dobiješ novce odmah. Ti ako nemaš barem neko početno stanje, nešto ušparano, ne možeš ni raditi europski projekt. Tako da vjerujem da uz te novce šta imamo i sačunamo, najvjerojatnije ćemo moći vjerojatno i neki krediti dignuti, to će se više kolegica dotaknuti da vam kaže kroz koje poslovanje, kroz etičku banku. Tako da jedan takav nekakav model, znači kombinacija natječaja, kombinacija onda nekog dizanja malog kredita u etičkoj banci i vjerujem da ćemo se onda snaći. Evo, iskoristit ćemo onda priliku da najavimo i infoblog u kojem ćemo reći više o otvorenim natječajima, ovoga puta upravo za udruge. Pa pogledajmo. S ciljem povećanja socijalne uključenosti i unapređenja kvalitete života te poticanja što veće samostalnosti osoba s najtežom vrstom i stupnjem invaliditeta, raspisan je natječaj kojim se financiraju aktivnosti vezane za pružanje usluge osobne asistencije, pružanje usluga tumača prevoditelja, pružanje usluge videćeg pratitelja te aktivnosti psihosocijalne podrške, medijacije i edukacije korisnika programa. Prijaviti se mogu udruge, savezi i zajednice upisane u registar udruga s transparentnim poslovanjem te koje aktivno djeluju na području skrbi s osobama s invaliditetom. Iznos bespovratnih sredstava u okviru ovog poziva planiran je u iznosu od 39.800.000 kuna, a za financiranje se može zatražiti 100% prihvatljivih troškova programa. Rok za prijavu na natječaj je 30. studenog 2015. godine. Ministarstvo graditeljstva objavilo javni poziv za poticanje povećanja energetske učinkovitosti i korištenja obnovljivih izvora energije. Natječaj je namijenjen neprofitnim organizacijama upisanim u registar neprofitnih organizacija Ministarstva financija. Usmjeren je na jačanje energetske učinkovitosti neprofitnih organizacija uz osiguranje zadovoljavanja energetskih potreba i ostvarenje ušteda u proračunu za rashode za energiju, izgradnju kapaciteta za kontinuirano i samoodrživo gospodarenje energijom, poboljšanje energetske učinkovitosti javne rasvjete, uvođenje programskog alata za praćenje i analizu potrošnje energije te povećanje proizvodnje električne i toplinske energije iz obnovljivih izvora energije za vlastite potrebe. U okviru ovog poziva osigurano je 3 milijuna kuna iz proračuna ministarstva, a najveći iznos po projektu je 200.000 kuna, odnosno 70% iznosa najviše će biti odobreno od neto prihvatljivih troškova. Rok za dostavu prijave je do iskorištenja sredstava ili do kraja ove godine. Raspisani su natječaji u okviru programa Erasmus Plus Sport i to neprofitni europski sportski događaj, suradnička partnerstva i mala suradnička partnerstva. Mogu se prijaviti projekti koji jesu i koji nisu povezani s Europskim tjednom sporta. Prihvatljivi prijavitelji su javna tijela i neprofitne organizacije koje djeluju u području sporta, a prihvatljive aktivnosti su priprema i organizacija obrazovnih aktivnosti za sportaše, trenere, organizatore i volontere, sportskih i pratećih aktivnosti, umrežavanje dionika, razvoj i promidžba dobre prakse, promicanje inovativnih sinergija, podizanje svijesti o vrijednosti sporta i tjelesne aktivnosti, konferencije, seminari, sastanci, događaji i druge aktivnosti. Najviši iznosi potpora koji se mogu dodijeliti su 500, 400, 300, 150 i 60.000 eura, ovisno o natječaju u okviru programa. Stopa sufinanciranja iznosi 80% u svim natječajima, a rokovi za predaju prijedloga su 21. siječnja i 12. svibnja 2016. godine. Evo, dakle, jedan od izvora financiranja za udruge jesu ovakvi natječaji, ali isto tako tu nam je i etička banka. Vjerujem da ste i o tom pojmu čuli, međutim ne znate o čemu se radi. Pa evo, o čemu se zapravo radi? Što je to etična banka i kako se ona razlikuje od ove komercijalnih banaka koji smo navikli poprilično čuti? Ovako, etična banka se razlikuje u dosta toga, ali opet bit poslovanja niti nije
toliko različiti. Ne znam kako da to drugačije objasnim. Znači ovako, u Hrvatskoj etičkom bankom ona se još nije nažalost osnovala. U začecima je planirano, osnutak je sljedeće godine, negdje 2016. godine. Njome upravlja trenutno zadruga za etično financiranje u sklopu kojeg su različite udruge, zadruge i tako dalje, tako da isto mi iz udruge Alfa Labona smo u zadruzi kao udruga. Što se tiče poslovanja, normalno njoj isto želim poslovati s profitom jer je to normalno poslovanje, ali nije to jedini cilj svega. Njezina načela su transparentnost, solidarnost, malo fleksibilni način otplate, vraćanja duga. Daje tu nekakvu humanu notu banci, što, iako je zvuči malo oksimoron, to postoji stvarno. Da bi prolazili projekti ne gleda samo, znači zatraži se recimo kredit ili nešto, ne gleda se samo njezina financijska održivost projekta, nego osim toga učinak na okoliš, što često se danas zaboravlja, i učinak na društvenu dobrobit. Znači mora dobiti pozitivnu ocjenu iz sve te 3 kategorije kako bi dobila sredstva. Što se tiče te banke, mogu ući i pravne i fizičke osobe. Što se tiče fizičkih osoba, ulog je 2.500 kuna, a što se tiče fizičkih, ovisi o veličini samog objekta, znači maksimalan iznos je 50.000 kuna. Dakle, to zapravo znači da su, kako bih rekla, da ako ja želim ući u tu etičku banku, u zadrugu, postajem zapravo i suvlasnik te banke. Da, znači svi klijenti su, tako reći, i vlasnici. To je prva banka koja je u vlasništvu njezinih klijenata, za razliku od drugih banaka u Hrvatskoj. Kakve beneficije imam ja od toga da sam dio banke? Što ako ona propadne? Pa recimo što se tiče uloga, svaka osoba uloži. U slučaju da se banka ne osnuje do 2. godine, osoba dobiva nazad svoj novac, svoj ulog. Tako da poprilično je sigurno što se tiče toga. A kad ona krene poslovati, što to onda znači za one koji su uložili? Što se tiče toga, imat će dosta povoljnije kamatne stope od ostalih banaka. Što se tiče poslovnog dijela, financirat će one neke poslovne ideje koje su za običnu banku recimo rizične. Znači više će ići na te neke manje poduzetnike, startupove ili udruge, zadruge, one koje ne privređuju toliki profit, tako da malo drugačiju klijentelu će imati što se tiče poslovnog svijeta. Ali recimo poduzetnik početnik koji, govorimo o običnom klasičnom poduzetništvu, koji tek kreće i ne može dobiti kredit u komercijalnoj banci, može li zatražiti kreditiranje od etične banke? Sigurno, da. Vjerojatno u etičkoj banci će isto dobiti. Zato što oni ne bježe od toga normalno i njima isto rizično i žele se osigurati, ali oni će nuditi neke određene pogodnosti. Znači u slučaju da čovjek kreće svoj staklenik, recimo bilo kakav primjer, pogledat će u svojoj mreži ako već ima nekakve ljude koji se bave sličnom djelatnosti, tako da ponudi ovome koji je novom u tome nekakvu stručnu pomoć u tome. Spominjali smo prije i kamatne stope. Znamo da danas komercijalne banke daju kamate vrlo, vrlo visoke. Što znači kada kažemo povoljne kamatne stope kod etične banke? Koliko su to zaista povoljne? Prema sadašnjim saznanjima one bi se trebale kretati između 1 i 4%. Je li to upravo razlog zašto ste se vi odlučili za etičnu banku, a ne za komercijalnu banku? Pa ima tu više razloga, nisu samo ti povoljni krediti, nego općenito cijelo to poslovanje, vrednovanje, etičnost svega, tako da nije bilo isključivo samo radi tih. Jer mi još sada ne znamo niti uopće da li će nam trebati kredita, ali ako nam treba, nadamo se da budući da ćemo najvjerojatnije zadovoljavati sve ove uvjete kao što je Ana spomenula, jer opet mora biti nešto i društveno korisno i da očuva okoliš i slično, tako da vjerujem da
da ćemo ga onda i dobiti. Ali eto, ovo što ste baš i pitali, mislim da trebamo se nekako odmaknuti od tih nekih stvari i tih nekih percepcija u društvu i vratiti se nekim normalnim nekim vrijednostima i vidjeti da i takva neka poslovanja kao što je društveno poduzetništvo i etična banka zapravo postoje i da imaju ljudi koji to iniciraju i koji vjeruju u neko drugačije poslovanje, u neki drugačiji svijet. Evo, vratimo se na društveno poduzetništvo u kontekstu poticanja kroz zakladu. Dakle, evo, spomenuli smo sada i još jedan izvor financiranja koji nije onaj klasični, a opet smo rekli i nije izvor iz jedinice lokalne samouprave. Na koji način bi se zaklada tu mogla angažirati, recimo, po pitanju informiranosti i radi li to već? Da, radili smo i radit ćemo na tome da educiramo udruge, da ih informiramo o tome i da ih na neki način usmjeravamo u te druge izvore financiranja. Osim ovoga što mi danas pričamo, ima još drugih zanimljivih stvari, tipa crowdfunding nekih platformi, nekih drugih kanala di ljudi na neki način, startupova i tako dalje, kreću sa svojim idejama, ali mislim da je kod nas bitno, a mi ćemo to probati raditi kroz aktivnosti zaklade u suradnji sa različitim našim partnerima, da probamo vratiti vjeru ljudima da mogu nešto učiniti. Znači, ljudi koji se okupljaju u udrugama jesu u tim udrugama iz nekog razloga. Ovisi sad o čime se bavi ta udruga. Ali uglavnom se okupljaju oko neke ideje. I mislim da je to bitno da ljudi koji jesu krenuli se uključiti u svojoj zajednici, djelovati kroz sudjelovanje u radu neke udruge, da taj entuzijazam koji krene ne splasne. Znači da oni vide da nešto stvarno doprinose, da to ima smisla, da postižu neke rezultate. Na nama je da ih povezujemo međusobno, da ih povezujemo sa lokalnom zajednicom, da umrežavamo partnere na različitim projektima i mi kao zaklada i prijavljujemo i prijavljivat ćemo projekte na veće natječaje, da dobijemo sredstva, da ih onda dalje kroz razne naše aktivnosti prema udrugama plasiramo. A osim ovog što smo i danas ovdje čuli, ima još dosta ideja u Istri i krenule su udruge i pojedinci razmišljati o tome da krenula je ta priča o tom društvenom poduzetništvu. Ima dosta ideja, uvijek se društveno poduzetništvo gleda da bude nešto što će stvarno donijeti prihod, svaki dan neki prihod koji će onda moći, jer ipak se moraju troškovi pokriti, znači na neki način kad god krenete nešto proizvoditi ili neku uslugu raditi, vi stvarate trošak, znači taj trošak se mora pokriti, to je definitivno stvar poduzetništva. I sad na koji način se to vodi, ono što ste vi prije spomenuli, i sam odnos prema djelatnicima, neke beneficije, tipa način odlaska na posao bi trebao isto biti vezan za ekološki neki javni prijevoz ili neka, recimo, prijevozna sredstva koja koriste obnovljive izvore energije. Znači, cijela ta priča se vrti oko toga da jednostavno se počne pomalo mijenjati taj pristup životu i taj način života. Mislim, danas jako puno pričamo o zdravoj prehrani, zdravom životu, ali taj zdravi život dođe i od tog našeg odnosa prema zajednici u kojoj živimo. Kad bi mi počeli imati više vjere u sebe i u to da možemo nešto napraviti, neke pomake napraviti, onda bi se vjerojatno i bolje osjećali. Ovako smo, nekako mi se čini, se zaustavili u jednom društvu kapitalističkom u kojem pojedinci više ne vide smisla toga da rade svaki dan toliko za toliko malo novaca bez nekog većeg smisla, neke veće svrhe. Nedostaje zadovoljstva, unutrašnjeg zadovoljstva. Ono što moglo bi se javiti pitanje, pa da ga i ovdje javno zapravo postavim, je često udruge su zapravo, o udrugama se govori kao neprofitnim organizacijama. Sada govorimo o udrugama u kontekstu profitiranja. Hoće li to na neki način baciti sjenu na udruge? Da, to je profit, ali to je u stvari prihod. Razlika između profita i prihoda postoji znači razlika. Znači, udruge bi trebale kroz ta društvena poduzeća stvarati prihod kojim će moći financijski egzistirati i tako dalje. Može se stvoriti neki profit u društvenom poduzeću. Znači, ako se dogodi razlika između troškova i prihoda, to je profit. Sad je pitanje šta se sa tim profitom dalje radi.
Dakle, tu je zapravo ključna razlika između klasičnog poduzetništva i društvenog poduzetništva. Klasično rekli smo u džep, a društveno poduzetništvo reinvestiramo dakle u i svoj rad, ali i u zajednicu zapravo. Međutim, udruge isto tako mogu raditi. One mogu na neki način privređivati, a da ponovno taj novac ulažu u svoj rad. Je li to točno? Je li zakonom omogućeno udrugama da zarađuju od nečega? Znači sad ovaj novi zakon o udrugama je definirao da se udruga treba znači u svom statutu definira tako se želi baviti nekom gospodarskom djelatnošću i tako dalje, da treba to definirati u svom statutu i tu nema baš puno po meni prostora da udruga koja je neprofitna, znači koja djeluje zbog tih nekih svojih ciljeva koje su si oni na skupštini dogovorili, stvara, ako nije definirana kao društveno poduzeće, odnosno da djeluje kroz društveno poduzeće ili da nije definirana da stvara gospodarsku neku, recimo, aktivnost, onda ne bi se smjela time baviti. Znači, udruga bi onda trebala, ako znači, nije... ne bi smjela prihodovati. Ne bi smjela, ako nije registrirana ta mogućnost da se bavi gospodarskom djelatnošću. Dakle, o ovoj temi zasigurno imamo još puno za govoriti, no treba zapravo razriješiti zakone, raščistiti na način da se ne dogodi da zakon o udrugama koči ili na neki način zasjeni zakon o društvenom poduzetništvu i obrnuto. Možete li vi kao udruga ili kao zaklada djelovati na taj način da se ipak to nešto ne dogodi? Evo, vi ste rekli da ste sudjelovali u strategiji. Možete li na neki način sudjelovati i u izradi nacrta zakona ili slično, pa da se ipak vodi računa o tome da se omogući i jedno i drugo? Pa udruga ko udruga ne može osnovati društveno poduzeće. Može, ali onda baš ide kao jedno udruga osnova poduzeće, ali nije onda na neki način može biti vlasnik, ali najčešće udruge ne otvaraju društvena poduzeća, nego se, znači, taj tim koji recimo radi unutar neke udruge ili volonter ili slično osnuju zadrugu i onda, znači, preko zadruge imaju društveno poduzeće. Da, ko što ste rekli, sad je taj novi zakon na snazi, bili smo svi dužni predati nove statute, uskladiti stare statute sa novima. Mogućnost je da možete prijaviti gospodarsku djelatnost. Znači, prije se jako puno stvari radile, udruge koje su neprofitne su radile profitne stvari, što se naravno ne može. Sad će biti malo veća kontrola oko svega i vidjet će se u principu ko stvara profit, ko ne stvara profit i, znači, sad je malo na drugačiji način to sređeno. Ali da, razlika između profita i nekog prihoda, jer ako vi nešto uprihodujete, vi to dalje koristite za aktivnosti udruge ili, ne znam, za europske projekte ili slično, znači nije taj profit ide isključivo vama, ko što inače u poduzetništvu. Ali može se utjecati. Evo, vi utječete, znači utjecali ste i sudjelovali ste u izradi strategije razvoja društvenog poduzetništva. Mislim da vaš član sudjeluje u radnoj skupini vezano za izradu nacrta zakona, ako se ne varam, nisam 100% sigurna, ali ne znam, ali svako može utjecati. Znači uvijek postoji i jedan period kada svi mogu dati neki svoj prijedlog, kad je neki zakon u izradi. Bitno je da mi možda koji dobivamo takve informacije, širimo informacije, mi putem zaklade da dajemo informacije da je nešto u tijeku, da se nešto radi, da se jave udruge, da daju svoje prijedloge, svoje komentare na neke stvari koje se pripremaju, da tu javnost bude uključena u izradu tih strateških dokumenata ili zakonskih dokumenata koji će onda jednom kad budu definirani to će biti tako. Tako da stalno to govorim. Sad recimo grad Pula radi lokalni program za mlade. Sad je vrijeme da se mladi uključe u izradu tog dokumenta koji će onda definirati strateški neke konkretne stvari koje će se zbivati u narednom periodu. Sad je vrijeme. Upravo zato jer će te iste udruge koje sada imaju mogućnost sudjelovati na neki način u izradi zakona biti korisnici. Pa evo i ovim putem, dakle, apeliramo i udrugama da se jave i uključe jer ono što sami kreirate znate da
upravo to ćete i koristiti. Moramo završiti emisiju, pri kraju nam je dakle vrijeme. Ja vam zahvaljujem na gostovanju. O ovoj temi naravno morat ćemo još govoriti s obzirom da evo čekamo zapravo novi zakon pa da vidimo što će i on donijeti. Puno sreće sa zgradom društvenog poduzetništva, pratit ćemo vaš rad i zahvaljujem na gostovanju. Hvala. I mi ćemo za kraj još pogledati koje nas to poslovna događanja čekaju u idućem tjednu. Pristupanjem Europskoj uniji krajnji rok migracije za platne transakcije u eurima na SEPA platne instrumente obvezujući je i za Hrvatsku. Od 1. travnja 2016. uvodi se novi format zbrojnog naloga, a od 1. listopada 2016. izravno terećenje ostvarivat će se prema novim pravilima. O SEPA pravilima za kreditni transfer i izravno terećenje bit će riječi na radionici koju će održati predstavnici financijske agencije, a namijenjena je svim poslovnim subjektima, malim i srednjim poduzetnicima, velikim trgovačkim društvima, izdavateljima računa, obrtnicima i tijelima javne vlasti, odnosno lokalne i regionalne samouprave. U Kongresnom centru Zagrebačkog velesajma su organizatora kongresa. Prvim kongresom sportskog turizma predstavljaju se iskustva i pozitivni primjeri, potencijali i mogućnosti razvoja turizma putem sporta. U 2 dana intenzivnog radnog programa održat će predavanja renomirani predavači i penalisti, znanstvenici, sportaši, sportski stručnjaci, predstavnici medija, turistički djelatnici i organizatori sportskih manifestacija. Program prvog kongresa otvara promišljanje o sportu u Hrvatskoj kao industriji, generatoru turizma i gospodarstva. Predavanja na znanstvenoj, istovremeno i stručnoj razini povjerena su renomiranim autorima, uglednicima međunarodnog autoriteta ostvarenih poslovnih rezultata u realnom sektoru. Nakon uvodnog predavanja, konferencija je zamišljena kroz organiziranje 2 panel diskusije o problemima u provedbi projekata koji se provode ili će se provoditi u okviru operativnog programa Konkurentnost i kohezija i operativnog programa Učinkoviti ljudski potencijali. Po završetku panel diskusija predložit će se zajednički zaključak provedenim tijelima, ministarstvima i agencijama kako poboljšati komunikaciju i suradnju i na taj način povećati učinkovitost apsorpcije fondova. Dvodnevna konferencija Ključni izazovi ekonomskog rasta i razvoja lokalnih samouprava u 2016. godini bit će posvećena unapređenju potencijala lokalnih samouprava u generiranju brzog gospodarskog rasta i razvoja na svom teritoriju kroz primjenu najviših svjetskih standarda u pogledu kvalitete lokalnih javnih usluga te izvođenje investicijskih projekata u okviru suradnje javnog i privatnog sektora. Prvi dio konferencije bit će fokusiran prema ulozi ključnih institucija javnog sektora vezanim uz ograničenja rasta i razvoja lokalnih samouprava, problemima i prilikama u okviru sustava upravljanja javnom imovinom te izazovima upravljanja lokalnim samoupravama. U drugom dijelu konferencije predstavit će se projekti pametnih gradova Smart Cities u okviru programa stvaranja centra kompetencija, održat će se prezentacija gotovih modela financiranja investicija u javnu infrastrukturu po principu ključ u ruke i po načelu projekata koji generiraju prihod, te će se analizirati financijski i proračunski okviri lokalnih samouprava i mogućnosti iskorištenja programa sufinanciranja. Seminar pod nazivom Pripreme za sastavljanje godišnjeg financijskog izvještaja porezne prijave za 2015. godine i ključne promjene u računovodstvu od 2016. godine održat će se 27. studenog u Puli. Između ostalog bit će riječi o financijskim izvještajima, porezu na dobit, novom zakonu o računovodstvu, porezu na dodanu vrijednost, sastavljanju izvješća o dospjelim, a nenaplaćenim potraživanjima te aktualnostima u obračunu poreza na dohodak i doprinosa. Predavači su savjetnici i urednici časopisa Računovodstvo i financije te vanjski suradnici. Seminar Pripreme računovodstva za 2016. i pripreme za izradu poreznih i financijskih izvješća za 2015. održat će se u Puli 30. studenog. Program seminara sastoji se od sljedećih tema: primjena novog kontnog plana od 1. siječnja 2016. aktualnosti u obračunu plaća, PDV, ulazak i izlazak iz sustava i ostale aktualnosti, popis imovine i obveza, pripreme za izradu financijskih izvještaja, priprema elemenata za sastavljanje prijave poreza na dobit, revizija financijskih izvješća za 2015. te rokovi za sastavljanje financijskih, statističkih i poreznih izvješća za 2015. godinu.
I za kraj dodamo informaciju da su otvorene prijave do 26. studenog za Akademiju društvenog poduzetništva i samozapošljavanja za nezaposlene mlade osobe u dobi od 18 do 29 godina, a koje nisu redovni studenti. Akademija se sastoji od 10 dana besplatne edukacije tijekom prosinca 2015. te siječnja i veljače 2016. godine, a javiti se možete u udrugu Smart u Rijeku. Evo toliko za danas od nas. Vidimo se ponovno za tjedan dana. Do tada nas pratite na Facebooku i naravno komentirajte. Čekamo vas s vašim novim idejama i temama koje možemo obraditi u ovoj emisiji. Vidimo se za tjedan dana. Doviđenja.